Osnovna škola Milan Amruš, zahvaljujući obnovljenom igralištu, zasjela je u punom sjaju, jer sada, osim adekvatno uređene unutrašnjosti, nudi i vanjski sadržaj na razini primjerenoj učenicima. Ponajprije moramo zahvaliti dakle Nacionalnoj zakladi za razvoj civilnog društva i njenoj slagalici koja je prepoznala dakle važnost našeg projekta i koja nam je dala ona prva početna inicijalna sredstva za odradu ovog projekta. Međutim, inače Nacionalna zaklada želi da se preko njihovih projekata u taj projekt uključe dakle svi ljudi iz lokalne zajednice, ljudi dobre volje koje želi pomoći. Igralište je već godinama bilo zapušteno, a svaka kiša predstavljala je veliku smetnju, a već se na prvoj utakmici vidjelo kako ti problemi odlaze u zaborav. Za uređenje igrališta, ali i ostatka okruženja škole, na raspolaganju je bilo 13.000 kuna, no osim zaklada nesebično se uključila i lokalna zajednica. Od naše mjesne zajednice Lutvinka, zatim umirovljenika iz mjesne zajednice Lutvinka, mladeži koja se uključila, dakle sjećate se da smo mi njih promovirali u patrolu mladih i mogu reći da smo polučili zaista jako dobar učinak. Prvo, nema više toliko devastiranja dvorišta, evo uspjeli smo sačuvati fasadu, nekoliko mjeseci nema ni jedne crtice napisane na njoj, da ti mladi utječu na svoje prijatelje. U sve su se uključili i privatni dobročinitelji koji su zasigurno došli na svoje kada su vidjeli osmijehe na licima nogometaša, ali i onih koji su ih podržavali. Sada je škola Milan Amruš prava zaokružena cjelina koja može postati samo ljepša i bolja.